U svijetu se danas obilježava Međunarodni dan vatrogasaca. Ovaj poziv je izuzetno opasan i zahtjevan, a ujedno i human. Sa komandirom vatrogasnog društva razgovarali smo sa kakvim se izazovima vatrogasci svakodnevno susreću. Danas je Međunarodni dan vatrogasaca. Posao vatrogasca opasan je i zahtjevan, ali nadasve human i požrtovan posao. To su ljudi koji svakodnevno rizikuju svoje živote kako bi čuvali nas i našu imovinu. Pa jedan radni dan od ujutru kad dođeš na posao u 7 sati, pa zavisi. Ima raznoraznih, neka traje po 48 sati, smjena ne ide se kući, po 7 dana se ide raznorazni požari, pogotovo kad su udaljeni od mjesta gdje su nepristupačni predjeli. I koji je radni zadatak do sada biste izdvojili i ovog jutra možda podijelili sa našim gledaocima koji je bio najzahtjevniji za vas? Pa zadatak kad smo spašavaš negdje ljudsku imovinu i prvenstveno živote. Kad ulaziš negdje gdje je skoro više sve izgorelo i toliko zahvatilo i kad spašiš čovjeka puno ti je srce. Komandir dobrovoljnog vatrogasnog društva Lastva, gostujući u jutarnjem programu Dobro jutro Hercegovino, kaže da mu je ova profesija zanimljiva od djetinjstva, te da uvijek ga pokreće ljubav prema ovoj profesiji. Apeluje na sve sugrađane da budu odgovorni i oprezni. Volio bih da apelujem na sve građane, gledaoci, slušalce jutros, da prvenstveno se prijave, ako žele da pale nešto, da prijave nama i mi ćemo da izađemo na lice, mjesto obezbijedimo i to je to. To je sve besplatno jer lakše nam je da obezbijedimo što čovjek želi da očisti i zapali nego da idemo na taj požar kasnije koji se proširi 15 dana. Mjesec maj posvećen je vatrogascima, obilježava se kao mjesec zaštite od požara.